Možda se koji edukim da budući. Evo, nadalim se svima koji su glasali, koji nisu glasali, koji su mi suzdržani. Ja ću raditi sve što je u mojoj moći u skladu sa zakonom i pozitivnim zakonskim propisima, da budem u službi prvenstveno građana, ljudi ovog kantona, naravno i nas ovdje zastupnika. Moj i kolege Agana Vunča dogovor da on bude predsjedavajući, a ja dopredsjedavajući ove skupštine. Ja predsjedavajući Agan Buniću i zamjeniku Radim Halkiću čestitam, znači obzirom da je moj dio vođenja skupštine do perioda završen, tražim da novi predsjedavajući, znači, zauzme svoj, kolega, ja čestitam, svoju poziciju i zamjeniku predsjedavajući. No, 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 no.